Izvršni odbor Županijskog nogometnog saveza Vukovarsko-srijemskog se sastao, ali i rastao neobavljena posla. Jedna od predviđenih tema bila je verifikacija liga koje se nalaze pod ingerencijom Županijskog saveza, no nije ju bilo moguće odraditi iz vrlo jednostavnog razloga. Što nisu bile još završena formiranje treće HNL-a Osijek-Varaždin i regionalne, nove regionalne lige Slavonije i Baranje. Nakon njihovog formiranja mi možemo onda formirati međužupanijsku ligu Osijek-Vinkovci i dalje prvu županijsku, druge i treće. Sastav treće Hrvatske nogometne lige Osijek-Varaždin bit će poznat u ponedjeljak, a to osobito zanima antinsku mladost koja silno želi biti njezin sudionik. A zrinski Stordinaca se jednako silno želio ugurati u drugu županijsku nogometnu ligu Vukovarsko-srijemsku, no molba Tordinčana glatko je odbijena. Jer to bi nam remetilo sve. Znači, po pravilniku o nogometnim natjecanjima, klub koji u toku takmičenja odustane, ponovo takmičenje kreće iz najniže lige. A to je treća županijska nogometna liga Vinkovci? To je treća županijska nogometna liga Vinkovci. Iako sastav županijskih liga još nije verificiran, razloge smo čuli, potpuno je izvjesno kako nitko od tri kluba Vukovarske skupine druge županijske lige koja su stekla pravo sudjelovanja u prvoj županijskoj ligi, a to su Sinđelić, Šarengrad i Bršadin, ipak neće statusno napredovati. Pa nažalost, to je već sad treća sezona da iz druge županijske nogometne lige nogometnog središta Vukovar nitko ne ide u prvu županijsku. Tri ekipe koje su mogle ići u prvu županijsku, ni jedna nije pristala na to pravdajući se financijskim i organizacijskim problemima. Prvak županjske skupine druge županijske lige, a to je Rašk iz Rajevog Sela, unatoč silnim poteškoćama koje su ga zaskočile, potvrdio je nastup u prvoj županijskoj ligi. Statusno napredovanje Sloge iz Novih Mikanovaca, prvaka Vinkovačke skupine druge županijske lige, niti u jednom trenutku nije bilo upitno.